Kakva je uloga hrvatskih znanstvenika, hrvatskih liječnika, općenito ljudi koji zastupaju ono što političari vole nazvati strukom u javnosti u vrijeme ove COVID pandemije? O tome razgovaramo sa mojim sljedećim gostom, to je Antonio Šiber, znanstvenik, fizičar prije svega, ali ja bih se usudio to proširiti i reći društveni komentator, analitičar društvenih zbivanja, možda i nešto više. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala Domagoj što ste me pozvali. Raščlanjujemo vrlo često ulogu političara, recimo, u upravljanju ovom COVID krizom i njihovu odgovornost. Međutim, kakva je odgovornost znanstvenika i liječnika koji su se na razne načine uključili u ovu COVID pandemiju, odnosno u javno komuniciranje onome što se događa? Velika je odgovornost i svi znamo i svi koji su pratili ovu pandemiju znaju da je došlo do zloupotrebe i zdravstva i znanosti. Često u neke svrhe koje su zapravo dijelom gonjene egomanijom, dijelom gonjene onim političarskom nekakvom strašću za popularnošću, a zapravo završavaju vrlo tragično za opću populaciju. Tako smo imali situaciju gdje znanstvenici bez pravih argumenata propituju efikasnost cijepljenja, gdje propituje efikasnost javnozdravstvenih mjera sa zapravo pseudoznanstvenim argumentima i iskrivljivanjem podataka koji su sigurni. To je dugoročno ogromna šteta, zato jer ljudi u ovom društvu ipak, ja mislim, imaju veće povjerenje u znanost i u struku nego u politiku. Zato mislim da je ta situacija i gora nego što je ona u politici, kad iz same politike dolaze takve smjernice. Motivacija za takvo postupanje po vama pojedinih? Ja to zovem znanstveni trumpizam ili trumpizam, jel? Zato radi se o nekakvim ljudima koji bi željeli pokazati da nisu dio znanstvene elite, iako jesu zapravo, kao što je slučaj Gordana Lauca. A onda glume nekakve otpadnike, pobunjenike, na sličan način kao i Trump koji je zapravo pripadnik elite i glume nekakav glas razuma, a zapravo cijelo vrijeme u toj znanstvenoj zajednici profitiraju puno, puno više od svih ostale javnih znanosti kroz financije koje ulaze u njihove projekte, kroz ljude koji podržavaju znanstvene centre izvrsnosti i cijelo vrijeme paze da idu po toj tankoj liniji između totalnog krepotaštva i kao nekakve ugledne znanosti, a zapravo na štetu opće populacije. E sad, imamo ljude dakle, za koje vi kažete da neodgovorno propituju javno znanstvene mjere, ali imamo i onaj drugi krug znanstvenika koji nominalno nastupa u ime službene borbe protiv COVID-a, ali isto tako slučajno, nespretno, neodgovorno se dovode u situaciju da postoji plodno tlo za razne antivakserske teorije. Apsolutno. Ni zbog čih drugo, ono zbog nedosljednosti. Apsolutno. Radi se zapravo o lošem trendu u znanosti općenito. Naime, znanosti već desetljećima pod smjernicama i silnicama koja, mislim, strahovito urušava njenu kredibilnost. Naime, već desetljećima se od znanosti traži da bude proizvodna i profitabilna pod svaku cijenu. Tako da danas imate situaciju u kojoj se financiranje javne znanosti zapravo evaluira i vrednuje kriterijima koji su proizvodni i profitni, prodajni. Ako neko na osnovu znanosti prodaje horoskope ili vam gata iz DNA i kaže vam recimo biološku dob, jel? I to se dobro prodaje, onda takvo nešto zaslužuje financiranje. Ja mislim da je to dugoročno za znanost jako, jako pogubno, a u ovoj pandemiji smo vidjeli za svaki moguću kemikaliju ponekog uglednog znanstvenika koji je podržavao. Recimo imali ste Ivermectin, pa se pojavi neko, Francuz, jel, koji kaže sjajna, sjajna stvar. Vitamin D, pa se pojavi neki, pa neko kaže da je vlaga važna, pa kaže izmjerite biološku dob, glikane, koliki su vam vlaga. I uvijek imate niz tih isprepletenih interesa ljudi koji su već naviknuli gurati se u prvi plan sa svojim pothvatima poduzetničkim, ovakvim, onakvim, a najgore od svega, što su kriteriji kojima vrednujemo znanost zapravo postali poplavljeni tim kriterijima koji dolaze iz profitnog i prodajnog svijeta. Kako bi znanost trebalo vrednovati i koja bi onda njezina pozicija u ovakvim situacijama morala biti? Mi vidimo da
sve manje imamo kredibilne javne znanosti. Imate ljudi koji uporno zagovaraju poduzetništvo u znanosti. Treba otkačiti poduzetničke i profitne kriterije od znanosti koja se radi u javnom interesu. A ne uporno vrednovati i hvaliti na sva usta i ne samo to, dodjeljivati javna sredstva po tim kriterijima. Ja mislim da je to dugoročno pogubno za znanost. U ovoj pandemiji se vidi da zapravo uopće nismo odmaknuli od situacije koja je skoro pa u mnogim aspektima potpuno ekvivalentna situaciju u doba španjolske gripe, kad su razni liječnici prodavali koje kakve pripravke koji sigurno liječe gripu, jel? Ili recimo čak i od londonske kuge, kad ste imali ljude koji su utrobe sušene šišmiša prodavali kao lijek protiv kuge ili čaj od cimeta ili tako dalje. Ne? Znači imamo, nažalost, jedan ružan trend i zlouporabu znanosti koju vidimo u sadašnjosti, iako smo mislili da smo daleko odmaknuli. Tko bi se trebao pobuniti protiv takvih slučajeva u nadi da su oni ipak incidenti kad gledamo ukupno, recimo, hrvatsku znanost? Ja mislim da bi se znanstvenici, javni znanstvenici, javno plaćeni znanstvenici trebali pobuniti protiv toga. Trebali bi inzistirati da se javna znanost vrednuje po nekim drukčijim kriterijima. Nažalost, dio toga su svjetski trendovi, protiv dijela toga se ne može boriti, ali ovdje treba reći da postoje ti kao odmetnici koji zapravo nisu nikakvi odmetnici, nego su neki od najfinanciranijih znanstvenika u Hrvatskoj. Imate recimo Lauca koji vodi centar izvrsnosti, a na njegovom su centru izvrsnosti ljudi koji mu se sad kao sprdaju se s njim i smijavaju ga, a zapravo cijelo vrijeme s njim... Pa ne znam, dovoljno je pogledati te ljude koji su tamo, to su neki od perjanica hrvatske biologije. I cijelo vrijeme zapravo povlače novce, a on to jako dobro koristi jer on kaže ja sam izvrstan znanstvenik i zapravo i može. Zbog situacije u hrvatskoj znanosti koja je pomalo licemjerna. Vi ste imali ljude koji su zajedno s Laucom, kojeg sad smatramo kao ljude na suprotnoj strani, išli tužiti ministarstvo jer im je tadašnji pomoćnik ministra odlučio malo zaustaviti europska sredstva zbog sumnje u njihovu dodjelu. Oni su zajedno tužili pomoćnika ministra u to doba, a sad kao jedni su na jednoj strani, drugi su na drugoj strani, a zapravo su čim sve to završi, opet će biti jednako izvrsni. Je li onda možda trenutak da mi sastavimo i neku top listu najizvrsnijih od najizvrsnijih u cijelome svijetu hrvatskih znanstvenika? Pa teško je. Dosta su tu naši mediji doprinosili toj izvrsnosti, najizvrsnijih vrhunskih svjetskih znanstvenika i najvrhunskih s njih. Ja nisam više upratio ko je točno sad gdje na top listi. Međutim, htio bih spomenuti još jednu zloupotrebu znanosti, hrvatske znanosti, koja je svjetonazorskog tipa. Imali smo 2010. godine, ako se ja sjećam dobro, situaciju sa velečasnim sucem koji je navodno mogao levitirati i prolaziti kroz zidove. Ne znam da li se sjećate toga. Pa je onda Davor Pavuna rekao da na osnovu makroskopskih manifestacija supravodljivosti, on ne zna da li je sudac makroskopski kvanton. E sad, za fizičara koji nešto malo o tome zna, on zna da je supravodljivost makroskopska manifestacija kvantne mehanike, pa Davor Pavuna želi reći veličasni sudac je makroskopski objekt, dakle čudnovata kvantna mehanika je moguća i za sudca. Jel? A zapravo se radi o najgoroj zloupotrebi gdje on zapravo svjetonazorsku jednu poziciju i ono kako on voli reći da nas obasja svjetlo istine i tako dalje, koristi za zamagljivanje znanstvenih činjenica. To smo imali u ovoj pandemiji. Imate ljude koji su ljudi od znanosti, a govore javno pred ljudima neka nas obasja svjetlo istine. Imate liječnike koji prije svega slušaju poziciju katoličke crkve. Ogroman broj u hrvatskih katoličkih liječnika na istaknutim pozicijama u ovom društvu koji, ja mislim, nisu se dobro snašli s obzirom na javni interes. Između ostalog i zato jer je katolička crkva dosta plutala oko toga šta da radi točno i kakve preporuke da da u vezi s ovim cijepivima. Imali smo tu i situaciju gdje je u jednom trenutku čak i Hubol, udruga bolničkih liječnika, prozvao
hrvatske biskupe, tražeći od njih da se jasnije i eksplicitnije postave prema čitavoj situaciji nakon ovog, kako vi kažete, plutanja. Onda je zboka došla reakcija Hrvatskog društva katoličkog liječnika, koji su na neki način kritizirali svoje kolege iz Hubola da nije to način na koji se treba nastupati. To apsolutno nije u interesu, javnom interesu građana Hrvatske, apsolutno nije u interesu da se svjetonazorska pozicija postavlja prije stručne znanstvene pozicije, a kod nas je to u Hrvatskoj izuzetno, ja mislim, istaknut fenomen. Kod nas su liječnici na najuglednijim pozicijama pripadnici Hrvatskog katoličkog liječničkog društva, pa zamjenik doktorice Markotić je ima istaknutu poziciju, bio je, mislim, donedavno predsjednik, mislim, dođeš. Pa doktorica Markotić je gospođa znanstvenica, kolegica koja stalno ističe u prvi plan, čita mise pred crkvom i tako dalje. Mislim da je to u ovoj pandemiji bilo dosta pogubno. Je li to nešto što je nenadoknadiva šteta za borbu protiv pandemije, s obzirom da smo već više od godinu i pol dana u toj situaciji, pa ako je netko prije mjesec dana i promijenio ploču, pitanje je koliko je prekasno za to da svoj utjecaj iskoristi za dobrobit građana umjesto na njihovu štetu? Ja ne znam, stvarno teško mi je o tome govoriti. Situacija dosta traje i mijenjaju se uvjeti, mijenja se efikasnost cijepiva, mijenjaju se sojevi. Teško je sad reći da li je nešto nenadoknadivo, ali ovaj efekt ako bude perzistirao, to će i dalje stvarati samo štetu. Mislite li vi da ti ljudi onda imaju, recimo to tako, podvojenu lojalnost kada odlučuju kojim putem krenuti, odnosno koji stav zauzeti u nekim od najdramatičnijih trenutaka borbe protiv pandemije? Ja mislim da imaju. Međutim, kod nas je postalo nekako, kako bi se to reklo, opće mjesto. Da vrhunski ti svjetski znanstvenici, ti sa top listi, uporno govore: ja sam vjernik i nema nikakvog sukoba između vjere i znanosti, jel? To je kod nas opće mjesto. Ja zapravo, teško mi se sjetiti nekoga tko nije to rekao. U situaciji kad imate javnozdravstvenu krizu i kad neko počne na taj način relativizirati poziciju, pogotovo kad imate situaciju da svećenici u malim sredinama, u malim crkvama, pozivaju lokalno stanovništvo na najčudnije moguće načine da se ne cijepi. Da one koje Isus čuva ne mogu ni dobiti koronu, oni koji u istinu vjeruju u Isusa ne mogu ni dobiti koronu, imali ste slučaj svećenika u Sali na Dugom otoku. I još i znanstvenici kad se postave na taj način, to je potencijalno smrtonosan miks. Odradili smo dakle ovaj dio svjetonazorskih problema, odradili smo i neodgovornost i partikularne interese, ali imamo još jedan moment, a to je moment nečega što možda možemo nazvati pseudoznanstvenošću, odnosno poluznanstvenim pristupima koji se onda perpetuiraju na društvenim mrežama koje umnažaju doseg jednako tako problematičnim ovim COVID uvjetima ideja. Da, ja mislim da to spada u onaj fenomen trumpizma koji sam spomenuo, gdje smo jedno vrijeme imali neviđenu popularnost Donalda Trumpa na mrežama sa tim nekakvim propagiranjem teorija zavjere, poluinformacija. Sad su to uključili znanstvenici kojima struka jest donekle egomanijačka, jer se od vas traži da prezentirate radove društvu, da idete po konferencijama, da predstavljate svoje istraživanje. Tako da su oni na neki način fenomenalno uklopili u to i taj im ulog odgovara. Ali znanost je djelatnost koja je strašno osjetljiva i interpretirati na prvu neke rezultate može biti, pogotovo u ovakvoj pandemiji, pogubno. A imali smo sa svih strana interpretaciju istraživanja koja su se tri dana poslije povlačila. Dizanje galame oko ničega, pa onda lavinski efekt proširivanja toga preko društvenih mreža koje su se u ovoj poziciji pokazale kao remetilački zapravo faktor, a ne faktor koji informira opću populaciju, i znanstvenici su tu opet odigrali strašno lošu ulogu. Imate ljude koji se predstavljaju kao znanstvenici, pobunjenici, kao recimo Nenad Bakić koji uporno nešto modelira,
a zapravo to njegovo modeliranje i način na koji se predstavlja ne udovoljava elementarnim zasadama, elementarnim postavkama onoga što bi se moglo nazvati metodom i što bi se moglo nazvati provjerljivim rezultatom. Ne mogu ja sad doći odmah vama dati predikciju, ja sam je mogao nacrtati, mogao sam je izmisliti. Znanost traži određenu vrstu metode i određenu vrstu provjerljivosti i upravo ona radi tek kad su svi ti uvjeti ispunjeni. Ako neki od tih uvjeta nije ispunjen, onda ona može postati užasno opasan aparat, a u ovoj pandemiji ona je to i postala. A rezultat tog užasnog aparata onda je što? Rezultat je da ja pozivam i hrvatske znanstvenike da se angažiraju u tome i dosta su šutljivi. Mi imamo određene ljude koji su u prvom planu. Međutim, ne rade oni, ja mislim, svi uvijek najbolje. I predlažem da svi zajedno porazmislimo o tome šta se radi, na koji način se zloupotrebljava znanost, kako se znanost kontekstualizira u ovom društvu. Tu postoji niz problema u okviru ove pandemije. I to je jedini način na koji možemo pomoći javnosti. Prisjetio sam se sad slušajući ove vaše neke podsjetnike nečemu što smo i mi svjedočili ne tako davno. To je bilo jedno istraživanje koje je objavljeno u Lancetu, znači ozbiljan znanstveni časopis, a koje je i dio hrvatskih političara interpretirao prilično problematično. Lancet je naime objavio analizu za koju su u startu rekli da je parcijalna, rano rađena i tako dalje. Analizu što se događa u kućanstvu ako se dogodio proboj koronavirusa u kućanstvu. I zaključili su da onda članovi kućanstva koji žive zajedno su jednakom riziku međusobno izloženi više manje, bili oni cijepljeni ili ne, s obzirom na intenzitet kontakta u kućanstvu. Naglašavajući pritom da cijepljenje smanjuje dramatično rizik proboja koronavirusa u kućanstvu i da je u svakom slučaju važno, a da oni promatraju taj segment. Taj tekst, taj članak je u javnosti vrlo često interpretiran kao dokaz toga da cijepljeni i necijepljeni su jednako opasni za svoju okolinu. Upravo tako. Te stvari su strašno opasne. Znanstveni članak treba uvijek interpretirati u skladu s onim što autor kaže, u skladu s onim što se nakon toga može iščitati iz njega i uvijek imajući u primisli da je to možda pogrešno. Vi ste u ovoj pandemiji imali tako nevjerojatan eksponencijalni rast broja objavljenih radova, od kojih je bilo svega i svačega. Ljudi koji su bili predsjednici tijela Svjetske zdravstvene organizacije su objavljivali radove o tome da li je bolje jesti kupus ili krastavce, a da vam je vjerojatno zaraza od koronavirusa manja. To nije šala. Dakle, povučen je ogroman broj radova. Imajte u vidu da se povlače i radovi u najprestižnijim časopisima. U najprestižnijim časopisima. I to se povlače puno manje nego što bi trebali. A pogotovo u ovoj situaciji kad su svi požurili da te kriterije koje se uvažavaju, koje se vrednuju, broj publikacija, broj citata napumpaju u ovoj koroni krizi gdje se apsolutno sad sve vrednuje, ljudi skaču na to, to se citira, publicira se i cijela je ta jedna priča je izašla eksponencijalno izvan kontrole. Treba imati u vidu da se također radovi u najprestižnijim časopisima ne možete ih objaviti ako nemate sredstava da to objavljivanje platite. Recimo, rad u časopisu Nature se plaća 10.000 eura. Autor plaća izdavaču. Dakle, cijela ta znanstveni community, znanstvena zajednica, način znanstvenog publiciranja je postao jedan profitni biznis koji može štetiti javnom interesu i to treba imati u vidu. Objavljaju se sve i svašta i te se stvari moraju vrlo pažljivo interpretirati, a neki zajašu na njih pa glume nekakve odmetnike i mesije. Meni kao laiku se čini nevjerojatnim da se prezentiraju neki zaključci na temelju, na primjer, 43 slučaja o bolesti o kojoj je u vrlo kratkom vremenu su oboljele stotine milijuna ljudi. Tako da mi se čini prilično hrabro, čak i za najvećeg autoriteta, uhvatiti se takvih argumenata. Jeste li onda vi sada na kraju, nakon što smo oslikali ovu prilično tumurnu situaciju, optimist jednom kad ova pandemija prođe, a povijest nas uči da će proći, da će i znanost, i znanstvenici, i sustav vrednovanja znanosti nešto naučiti iz ovoga svega? Nažalost, nisam optimist.
Nažalost, nisam optimist. Drago mi je da je znanost sad takva kakva jest, ipak uspjela proizvesti u razumnom roku cjepiva koja su razumno efikasna i razumno prilično sigurna. Treba reći da je to nešto što jest postignuće znanosti i tehnologije. Međutim, treba imati u vidu i da se Europa u jednom trenutku dovela u vrlo nezgodnu situaciju koja je javnim sredstvima financirala mnoge od tih privatnih pothvata koji su je na kraju ucjenjivali s isporukom cjepiva i nakon sve te javnih sredstava koje su uložene u te pothvate, Europa se dovela u situaciju da joj se uvjetuje nešto. Financiranje znanosti, financiranje primijenjene znanosti će se morati promijeniti ako znanost želi ostati važan i vjerodostojan faktor. Gospodine Šiber, puno hvala na ovom gostovanju i na ovoj analizi. I dalje pratimo uz sve ostale aspekte, naravno, korona krize i ovo pitanje znanosti, znanstvenika i svega onoga što će izaći kao rezultat ovih neuobičajenih okolnosti. Hvala vam puno. Hvala vam. Ostanite, dragi gledatelji, i dalje s nama. Što znači Božić u ovoj 2021. u kojoj deseci milijuna ljudi samo u tri zemlje ovim trenucima umiru od gladi. Riječ je prije svega o Afganistanu, Jemenu i Etiopiji. Da ne govorimo o širim aspektima solidarnosti u kontekstu migracija, u kontekstu epidemije. O svemu tome razgovaramo sa mojim sljedećim gostom koji će nam se uživo uskoro javiti iz Graca.